Bugarin Stanislav Stojnov pobednik je 22. po redu otvorenog BG Montavlo prvenstva Novog Pazara. Takmičenje je okupilo 114 igrača iz 10 država. Odigrano je 6 kola po švajcarskom sistemu, posle čega je osmoro najboljih, počev od četvrt finala, nastavilo borbu za trofeju u eliminacionoj fazi. Majstor drevne igre iz Bugarske Stanislav Stojnov u finalu trodnevnog turnira u hotelu S rezultatom 9-2 pobedio je člana tavla kluba Brezovo polje iz Brčkog Samida Dedakovića, koji je dvostruki šampion Pazarskog opena poslednji put 2019. Treniramo takaj po nogu, počin svaka sedmica se sabiramo v Sofija, igrajeme u međunarodni turniri tukaj v Srbiji, idemo počin na svički v Beograd, v Novi Sad, ali tukaj. И не харесва ни, че понеже народите са ни близки и винаги, когато има вечерта и вече и празник, нали, на вечерта всички танцуват заедно, няма разделение. Та, сме приятели с почти всички, тук се познаваме. Uglavnom ovde, kad dođem, osjećam se kao kod svoje kuće. Zahvaljujući ovim ljudima dobrim ovde koji nam pružuje svu ovo zadovoljstvo. Što se tiče turnira, zadovoljan sam. Zadovoljan sam, jaki igrača bilo. Treće mesto osvojila je Olga Slatkarova iz Bugarske, ujedno je najbolje kotirana dama, dok je kao četvrti završio Makedonac Leko Ristovski. Турнира беше прекрасен, благодарим много на организатора ЕКО. Аз точно преди една година започнах. Това ми беше в Нови Пазар, първият турнир, първи матч, въобще първи бегамон игра. И с голямо желание очаквах пак да дойда. Всичко беше прекрасно. Много хубава игра, много приятни хора, коректно и прекрасна забава. U Novom Pazaru se okupilo 114 igrača iz 10 država. Takmičenje je bodovano za prvenstvo Srbije i Backgammon Ligu Balkana. Turnir u Novom Pazaru je sa ovih 114 učesnika među 10-12 najposećenijih turnira u Evropi, što je samo za sebe dobro. Kvalitet igre je sve bolji. Naspram nekog vremena pre 3 godine, kad je jasno broj igrača koji su početnici bio značajan, sad više nema lakih protivnika, sve su dobri. Grad Novi Pazar bio je generalni pokrovitelj 22. BG Montavla Opena, čiju organizaciju potpisuju Lokalni sportski savez, Turistička organizacija Novi Pazar i Regionalna turistička organizacija Sandžaka uz klubove Dedo 501 i Pazar Gemon. Da nisu još silom prilika još desetak igrača odustali, bilo bi turnir još brojniji, ali i ovako sam prezadovoljan. Znači, opet smo oborili rekord koji je bio prošle godine i kod nas i u Beogradu, tako da trenutno držimo po brojnosti to čelo. Mislim, na stranu to, bitno da je kvalitet turnira na još većoj lestvici podignuo, još boljem nivou. Kada je u pitanju učinak Novopazaraca, prednjačio je Jusuf Melajac iz tavla kluba Dedo 501 na 13. mestu. Osim glavnog turnira, održan je i jackpot, kao i nadmetanje dublova sa 32 para u žrebu, gde su najbolji bili Igor Peševski i Angela Toleva iz Makedonije.